1, 2, 3. Lijepo pozdravljam. Danas smo se okupili na kampusu Borongaj kako bi poslali snažnu poruku da želimo pozicionirati naš grad još jače kao sveučilišni grad. Naime, grad Zagreb u sljedećem četverogodišnjem razdoblju vidim kao grad zadovoljnih ljudi, kao grad zadovoljnih obitelji, kao grad inovativnih ljudi. Da bi naši sugrađani, naši mladi bili inovativni, važno je ulagati u visoko obrazovanje i infrastrukturu. Dvije godine svog života sam studirao na sveučilištu Fairleigh Dickinson University, to je američko sveučilište u državi New Jersey, gdje sam živio upravo na kampusu. Želim učiniti sve da naši mladi u gradu Zagrebu, da svi studenti koji dolaze u naš grad imaju taj osjećaj studiranja kako ga imaju svi studenti na vrhunskim američkim sveučilištima. Stoga ću u partnerskom odnosu i sinergiji sa sveučilištem u Zagrebu, sa vladom Republike Hrvatske učiniti sve da ovdje imamo vrhunski kampus. Sa onog broja telefona dolazili su i pozivi koji su difamirajući išli prema meni i mojoj obitelji, a to je jasno s koje to strane ide. To ide od strane Domovinskog parkinga, jer kada nemaju ponuditi nikakav sadržaj, spuštaju se na najgoru moguću razinu i prebrojavaju krvna zrnca našim sugrađanima, lažu, varaju, rade sve ono što se ne bi smjelo raditi. Ali kad pogledate onaj spot koji je gospodin Škoro izbacio, ovo je samo nastavak tog jednog neprihvatljivog ponašanja protiv kojeg ću se ja svom snagom boriti i u našem gradu i u našoj domovini. Osvrnut na ovaj prvi dio vaše konstatacije, trebate znati da, rekli ste, 14 godina, u 14 godina su brojne oporbene stranke isto bile sa gospodinom gradonačelnikom, a također svu izvršnu vlast drži, držao je on u rukama. Prema tome, ono što smo mi mogli raditi je poticati, tražiti i sugerirati, a na njemu je bilo hoće li nešto realizirati ili ne, a to će se sada promijeniti. Kao što sam rekao, za mene je visoko obrazovanje jedno od najvažnijih stvari u našem gradu i istinski želim da svi naši studenti, svi naši mladi ljudi imaju vrhunske uvjete onakve kao što sam ih ja imao dok sam studirao u Americi. Mislim da bi to dalo jednu dodatnu kvalitetu cijelom našem gradu i činit ću sve da se i ovi urbanistički planovi uređenja čim prije donesu kako bi se moglo krenuti u realizaciju. Lažni domoljubi poput šefa Domovinskog parkinga gospodina Škore, koji godinama priča o domoljublju, a s obje ruke je duboko u džepovima svih naših sugrađana kroz više milijunske poslove koje su njegove firme dobijale s gradom Zagreba. Prema tome, sad je bitno znanje, sad je bitna ljubav prema našem gradu i sad je bitna sinergija između grada Zagreba i vlade Republike Hrvatske kako bi realizirali sve visoko obrazovne infrastrukturne projekte u našem gradu. Metropola, ali i najveći sveučilišni grad u našoj domovini. Samo na Zagrebačkom sveučilištu studira oko 67.000 studenata, a tome valja pribrojiti studente drugih zagrebačkih sveučilišta i visokih učilišta. U našem programu rada, briga za djecu i mlade ima posebno mjesto, a danas ovdje u sveučilišnom kampusu govorit ću nešto o našim planovima koji se odnose na studentsku populaciju. Svim zagrebačkim studentima nastojat ćemo osigurati što kvalitetnije uvjete za studiranje i život u našem gradu. Zalagat ćemo se za proširenje kapaciteta studentskih domova koji su nedostatni u odnosu na broj studenata zainteresiranih za ovu vrstu smještaja. Veseli me što će budući gradonačelnik kao jednu od prvih stvari upravo inicirati da se to donese i da sveučilište može onda krenuti dalje u realizacije onoga što je svojevremeno idejnim planom završeno. Evo, hvala vam. Zahvaljujemo, gospodine. I to je zapravo jedan put koji nije tako ni loš s obzirom da ga oni rade, jer će ubrzati propadanje tog domovinskog parkinga kojemu je zapravo jedini cilj ostvarivanje vlastitih interesa, guranje ruku svom snagom u džepove naših sugrađana. Prema tome, sve Zagrepčanke i sve Zagrepčani će znati to prepoznati i birati prave ljude koji promiču toleranciju, koji žele grad zadovoljnih ljudi, grad zadovoljnih obitelji, koji su spremni učiniti sve da zajedno sa vladom Republike Hrvatske gradimo grad koji će biti na ponos svima. Stranačka predsjednica poziv je došao iz HDZ-a. Ovo je preskonferencija gdje šaljemo poruku da
želimo izgraditi kampus Borongaj, prema tome sve ono što trebamo imati imamo. Ko vam je dao dozvolu? U to budite uvjereni. Ministre, jeste vi dali dozvolu za ovo kupljanje? Mislim... To je javna površina, s obzirom da nije dio sveučilišta u Zagrebu. Kampus Borongaj se zove kampus Borongaj, međutim sastoji se od dva dijela. Jedan dio je uknjižen i dat sveučilištu u Zagrebu, čiji je sveučilište vlasnik, a ostali dio je HAP. Znači, mi smo sad na javnoj površini. Zato smo i došli. Zahvaljujem. Hvala lijepo.